Jedan je čak napisao knjigu savremeno u našem vremenu, Havla Olako, Vete i Labila, napisao knjigu, nazvao je ovako: Ebda u makan fi ispati ene Muhammeden la jahlu minhu zemanun vola mekan. Napisao je knjigu koju je dokazao da ni mjesto ni vrijeme a nisu bez poslanika, znam sam. Ni mjesto ni vrijeme, a od Adem a.s. do sudnjeg dana. E, poslanik je svugdje, u svakom vremenu, na svakom mjestu. Daješ božanstva, božanska svojstva daješ poslaniku. Mi poslanika volimo, on je najbolji Allahov rob, on je najbolje biće. Međutim, on nas je poučio da ne smijemo pretjerivati u ljubavi prema njemu, niti ga dizati na stepen, kaže la to trunike matrati nasara Isa ibn Marijem. Nemojte me, kaže, uzdosno hvaliti kao što su hvalili kod Buhari hadis, kao što su hvalili kršćani i Isa. Ja sam, kaže, Allahov rob i njegov poslanik. Pa recite Allahov rob i poslanik. To od vas tražim, o sledbenici moji, kažete da sam rob, nikakve knjige da pišete kako sam ja na svakom, u svakom vremenu i na svakom mjestu i kako ni jedno mjesto ni vrijeme nisu bez mene. Jer to kad kažeš, onda će svi ovi što su bili prije toga koji nisu sjedili poslanika u džahannam, je li tako? Jer ga nisu slijedili prije njegove pojave u Mekki, nisu ljudi znali za njega, nisu ga slijedili. Kako može biti na svakom mjestu i u svakom vremenu? Pa je preterivanje, znači u pogledu dobrih ljudi, i možda to je jedan razlog što uzvišeni Allah htio da se ne zna kabod ni jednog poslanika. Osim poslanika Muhammeda s.a.v. koji je ipak ovaj umet, kako god da bilo, u njemu je hajr i nije zabilježeno da je neko dolazio i javno organizovano nekakvi širkijati da se činili oko kabura, jeli? Osim pojedinaca koji prolaze tuda, pa ako nešto krije pri sebi i tako dalje, jer u ovome umetu je hajr i ovo je najbolji umet koji se ikada pojavio među ljudima.